Porodicu, sad sam pročitala jedan članak da treba razgovarati sa svojom porodicom, ali mirno, staloženo i sa osmehom. Pa ajde da razgovaramo. Recite mi kako se osjećate. Pa rekao si da ćeš da mi daš da jedem, šta je sad? Možda dublje emocije treba da izraziš, ali kroz osmeh. Ajde osmeh. Ja se osjećam gladno. Da li možeš kod sebe da pronađeš još neko osjećanje sem gladi? Umor. Od čega si umoran? Od tebe, od porodice, od posla, od života. Također sam u novinama pročitala da ako vas neko od porodice uvredi, treba to procesuirati, ne biti razdražljiv i nastaviti mirno i staloženo. Ali ja zaista nemam živaca da s tobom nastavim, tako da prelazimo dalje. Ćero, kako se ti osjećaš? Danas se osjećam bolje nego juče. Juče kada sam se probudila, shvatila sam da vodim promašeni život i nisam želela da ustanem iz kreveta, pa tako da nisam ni ustajala. A danas sam ustala, što je veliki pomak. Bravo, kćeri moja. A zašto nisi htjela da ustaneš? Pa ne znam. Možda zato što živim sa roditeljima u 32. godini, što nemam posao, što nemam para, što nemam muža, što nemam decu, što nemam nigde nikog, što imam samo vas, a muka mi je od vas. Izvini, ja zaboravio osmeh. Muka mi je od vas. I meni od tebe, kćeri. Duša moja. Neću dalje da se nerviram. Sine, kako se ti osjećaš? Ja sam super, Kevo. Sine, ne moraš više zbog majke da se trudiš da si srećan. Sad ozbiljno te majka pita, jer ja sam te nosila u stomaku, znam da si u govnima velikim. Kako se osjećaš? Osjećam se bolesno. Jel fizički ili psihički? Psihički. Jel, sine, koliko si sad zabrinuo majku, ali kroz osmeh. Dobro je da je psihički, dobro kad nije fizički. Tata! Njau! Kako se ti osjećaš, tata? Jebeno. Majka, kako se ti osjećaš? Edo, majka, sad kako se osjećam. Pa, vićero, ja se uvek osjećam ko pod gasom nekim. Ja sam ti, tako reći, uvek u gasu, gas. Znači, dobro si. Pa pizdava materina, hoće mene neko da pita kako se osjećam. Ok, evo, izvini. Majčice moje mila, kako se osjećaš? Pa stvarno ste đubre. Pa stvarno, ja sve sam probala u životu. Sad, evo, probala sam i mirno da sedim s vama sa osmehom da pričam, ali ne vredi. Pa ne vredi, sad vi samo na svoje dupe gledate. Pa sad sam sela s vama i razgovarala s vama sa osmehom i nikad više da se nosi tu pizdu lepu materinu. Mrš!